O velikom postu u 3. korizmenoj nedjelji otputovao sam u Malitskoje, gdje je vladala epidemija. Pjegavi tifus. Po kućicama narod ležao po zemlji. Blato, smrad, dim, telad na podu u izbicama zajedno s bolesnicima. I prasad isto tako. Teglio sam tu cijeli dan, a da pritom nisam ni na čas ni sjeo ni mrvice okusio. Kad sam se pak vratio kući, i opet mi nisu dali da odahnem. Dovezli mi nekog željezničkog skretničara, ja ga položio na stol da izvedem operaciju, a on ni 5 ni 6, nego mi umre pod kloroformom. I, eto, baš kad to nije nužno, probudili se u meni osjećaji. I stala me peći savjest kao da sam ga ja namjernice i hotimično ubio. Sjeo ja, zatvorio oči, evo ovako. I mislim, oni koji će 100-200 godina živjeti poslije nas i za koje mi sada krčimo put, hoće li nas se sjetiti i jednom dobrom riječju? Dadiljo, da neće nas ni spomenuti. Je li višnjik prodan? Prodan je. Tko ga je kupio? Ja sam ga kupio. Oprostite, gospodo, vrti mi se u glavi. Uopće ne znam što mi je, ne mogu govoriti. Cijela je Rusija naš vrt. Zemlja je velika i divna. Ima mnogo divnih mjesta. Došli mi na dražbu, a on je već Deriganov. Leonid Andrejić imao je svega 15.000, a Deriganov je povrh duga odmah ponudio 30. Vidim ja u čemu je stvar, te se uhvatim s njime u koštac. Ponudih 40, on povisuje za 45, ja 55. On znači povisuje za 5.000, a ja za 10. Zamislite, Anja, vaš djed, pradjed i svi vaši preci bili su robovlasnici koji su vladali živim stvorovima. I zar vas sa svake višnje u vrtu, sa svakog lista, sa svakog stabla ne gleda ljudska bića? Zar vi ne čujete glasove? No, i završilo je. Povrh duga ja sam dao 20.000. I time je moja bila zadnja. Višnjik je moj. Višnjik je moj! Bože moj, čuješ li me? Pa, ja ne mogu vjerovati. Pa recite mi da sam pijan, da sam poludio, da vi se sve ovo samo pričinjava. Vladate živim stvorovima. To je iskvarilo sve vas koji ste živjeli ranije i koji živite sada. Tako da vaša majka, vi i ujak više ne primjećujete da živite na dug, na tuđi račun. Na račun onih ljudi koje ne puštate dalje od predsoblja. Kada bi barem moj otac i djed ustali iz groba i pogledali to što se događa. Kako je njihov Jermolaj, tučeni i polupismeni Jermolaj, koji je zim išao bos. Kako je taj isti Jermolaj kupio imanje od kojeg nema ništa ljepše na ovome svijetu. Ja sam kupio imanje na kojemu su moj otac i djed bili robovi. Nisu ih puštali čak na kuhinju. Mi smo u najmanju ruku zaostali za 200 godina. U nas još nema upravo ništa. Nema određenog odnosa prema prošlosti. Mi samo filozofiramo
tužimo se na dosadu ili pijemo vodku. Ne, ja sanjam. Meni se sve ovo samo pričinjava. Ovo je san, ne, ovo je plod vaše mašte. Prekriven mrakom neizvjesnosti. To je tako jasno da ako želimo početi živjeti u sadašnjici, treba najprije iskupiti našu prošlost, završiti s njom. A iskupiti je možemo jedino patnjom, jedino nesebičnim, neprekidnim radom. Shvatite to, Anja. Kuća u kojoj mi živimo već odavno nije naša kuća. Ja ću iz nje otići. Dajem vam riječ. Ako imate ključeve gospodarstva, onda ih bacite u zdenac i idite. Budite slobodni kao vjetar. Kako ste to lijepo rekli. Bacili su ključeve. To hoće reći da su oni otišli, da više nisu gospodari. No, pa svejedno je. Ej, glazbenici! Svirajte! Ja vas želim čuti. Dođite svi vidjeti kako Jermolaj Lopahin zamahuje sjekirom po drveću. Kako višnjik pada. Kako drveća padaju po zemlji. Sagradit ćemo ljetnikovce. I naši unuci i praunuci će tu ugledati novi život. Muziko, sviraj! O, kako svira muzika. Oni odlaze od nas. Jedan je otišao sasvim zauvijek. Mi ćemo ostati sami. Da započnemo život iznova. Mora se živjeti. Mora se živjeti. Doći će vrijeme kad će svi doznati zašto se sve to dogodilo. Našto te patnje. Neće biti nikakvih tajni. A međutim, moramo živjeti. Moramo raditi. Samo raditi. Sutra ću otputovati sama. Učit ću djecu u školi. Sav ću život dati onima kojima je on možda potreban. Sada je jesen. Skoro će doći zima. Zaviti na snijeg. A ja ću raditi. Raditi. Muzika svira tako veselo, bodro i čovjek se zažali života. O Bože moj, proći će vrijeme i mi ćemo otići zauvijek. Zaboravit će nas. Zaboravit će naša lica, glasove i koliko nas je bilo. No patnje naše pretvorit će se u radost onima koji će živjeti poslije nas. I nastupit će na zemlju sreća i mir. Pa će ljudi spomenuti dobre riječi i blagosloviti one koje žive sad. O mile sestre, život naš još nije dovršen. Živjet ćemo. Muzika svira tako veselo, tako radosno. I čini mi se pa da ćemo doznati zašto živimo i zašto patimo. Da nam je znati. Da nam je znati.
oprostite, nemam vremena, žurim, moram pisati. A ako i želite slušati zapravo o mom životu koji je tako savršen i divan, ne znam od kuda počnem. Postoje obsesije. Kada čovjek danju i noću razmišlja samo o mjesecu. Imam i ja takav svoj mjesec. Kad me danju i noću mori ona ista nametajuća misao, a to je ja moram pisati. Ja moram pisati, moram. Napišem jednu dramu, iza nje drugu, nakon druge treću, nakon treće četvrtu. I recite vi meni, što je u tome svemu tako divno i savršeno? Evo, tu sam sad s vama, uznemirujem se, a svakog trenutka znam da me čeka nedovršena drama. Evo, oblak u obliku klavira. Mislim, to bi valjalo staviti u jednu od priča. Da sam vidjela kako po nebu pluta oblak u obliku klavira. Svaku vašu riječ, svaku vašu i svoju riječ upijam i žurno idem zaključati u svoju literarnu riznicu. Možda mi nekad zatreba. A kad ne pišem, odem u kazalište ili u kino i čovjek bi rekao da se tamo ideš odmorit, zabavit. Ne. Meni odmah dolazi neka nova tema, odmah me vuče za stol da pišem, moram pisati. Izluđujem samu sebe, ja imam osjećaj da ja razdirem svoj vlastiti život. Sakupljam sa sebe med, sakupljam prah sa svojih najljepših cvjetova i sakupljam ga iako kidam te cvjetove, iako gazim njihovo korijenje. Moji prijatelji i poznanici, zar vi mislite da oni misle da sam ja zdrava osoba? Pa ja nisam normalna. Zar vi mislite da oni mene stvarno drže za zdravu osobu? Što pišete? Što ćete nam pokloniti? Uvijek jedno te isto. Uvijek jedno te isto. I svi ti komplimenti, sva to odobrenja, to je sve obmana. Sve je to obmana. Oni mene obmanjuju kao bolesnog čovjeka. A u mladosti, u mladim danima, onom najljepšem razdoblju života, to je meni bilo najmukotrpnije razdoblje. Ako si mladi spisatelj i ako još k tome nemaš sreće, onda misliš da si nespretan, nedovoljno dobar. Živci su ti izgorjeli, pokidani su. Diviš se osobama koje toliko znaju o književnosti i o umjetnosti, diviš im se, a kad si s njima u društvu, kad si u njihovoj prisutnosti, tako si neprimjetan. Neprimjetan, nedovoljno dobar. Ja nikad nisam upoznala svog čitaoca, ali nekako kad ga zamišljam u svojoj mašti, imam osjećaj da su tako neprijateljski nastrojeni, da su tako nepovjerljivi. I kad izađem pred publiku s novim dijelom, ista priča. Neprijateljski raspoloženi, hladni, ravnodušni. Meni je pisanje ugoda. Ja uživam u tome, zaista, ali trenutak kada moja knjiga izađe iz štampe, gotovo. Gadi mi se. Sve je na njoj loše, sve čitam ju, sve je loše. Ništa nisam zadovoljna, toliko mi je teško na duši. A publika čita simpatična i darovita. Simpatično i darovito, ali daleko od Zagorke. Ili dobro djelo, izvrsno djelo. Ali gospoda Glembajevi od Krleža su ljepši. Tako do kraja, tako do smrti.
simpatično i darovito i ništa više. A kada umrem, moj prijatelj će doći do groba i reći: ovdje leži Bela, simpatična i darovita spisateljica, ali nikakav Krleža. Što ćemo? Živjeti se mora. I mi ćemo živjeti u očevanja. Proživjet ćemo još dugi niz dana i dugih večeri. Strpljivo ćemo podnositi kušnje koje nam god sudbina pošalje. Mučit ćemo se za druge, i sada i u starosti, ne znajući za odmor. A kada kucne naš čas, ponizno ćemo umrijeti. I tamo s onu stranu groba reći ćemo da smo patili i da smo plakali i da nam je bilo teško. Bog će nam se smilovati. Pa ćemo onda ja i ti, ujače, mili ujače, upoznati svijetli, prekrasni, divni život i razveselit ćemo se. I gledat ćemo na naše sadašnje nevolje, ganutljivo i sa smiješkom na licu. Odmorit ćemo se. Ja u to vjerujem, ujače. Vjerujem strasno, žarko. Odmorit ćemo se. Slušat ćemo anđele. Gledat ćemo nebo obasuto draguljima. Vidjet ćemo kako sva zemaljska zla i sve naše patnje nestaju u milosrđu. U milosrđu koje će ispuniti sav svemir. A naš će život postati tih i nježan i sladak kao ljubavno milovanje. Ja vjerujem. Vjerujem. O, jadni, jadni ujače Vanja. Ti plačeš. Sav svoj život ti nisi znao za radosti. Ali strpi se, ujače. Čekaj. Mi ćemo odpočinuti. Odmorit ćemo se. Odmorit ćemo se. O velikom postu u 3. korizmenoj nedjelji otputovao sam u Zagreb, gdje je vladala pandemija. Teglio sam tu cijeli dan, a da ni čas nisam ni sjeo, ni mrvice okusio. Kad sam se pak vratio kući, i opet mi nisu dali da odahnem. Dovezli su nekog željezničkog skretničara. Polegnem ga na stol da izvršim operaciju, a on ni 5 ni 6, nego mi umre pod kloroformom. I, eto, baš kad to nije nužno, u meni se probude osjećaj. I krene me peć savjest kao da sam ga namjerice hotimično ubio. Sjeo ja, zatvorim oči i mislim, oni koji će živjeti 100-200 godina poslije nas i za koje mi sada krčimo put, hoće li nas se sjetiti i jednom lijepom riječju?
briga me do sada. Zagrebačkih ulica, još i sad me opija ritam tvojih koraka. Sonjam još ponekad samo